Zahvaljujem što ste došli na ovu tiskovnu konferenciju županijske organizacije SDP-a Sisačko-moslavačke županije. Danas će biti riječi o razvoju turizma u Sisačko-moslavačkoj županiji. Sisačko-moslavačka županija u proteklih nekoliko godina bilježi dobre rezultate u turizmu. Postaje prepoznatljivo odredište kontinentalnog turizma, ali naravno ove rezultate nisu slučajni. 2005. godine na prijedlog SDP-a Sisačko-moslavačka županija strateški se opredjeljuje za razvoj obrta, malog i srednjeg poduzetništva, poljoprivrede i turizma. Tada Sisačko-moslavačka županija postaje jedina hrvatska županija koja ima zapravo svoju strategiju razvoja turizma iz koje su proizašli različite poticajne mjere. U razdoblju od 2006. godine na ovamo iz vlastitog sustava poticajnih mjera izdvojeno je iz proračuna Sisačko-moslavačke županije oko 13,5 milijuna kuna. Od toga 8,5 milijuna kuna sufinancirani su turistički projekti i naravno da su ova financijska sredstva izravno utjecala i na povećanje smještajnih kapaciteta na području cijele Sisačko-moslavačke županije. Po prilici na području županije sad imamo oko 1200 kreveta. Posebno bih naglasio rezultat koji se odnosi po povećanju smještajnih kapaciteta na širem području Parka prirode Lonjsko polje, na kojem smo 2005. godine imali svega 4 obiteljska poljoprivredna gospodarstva sa 16 kreveta, evo, početkom 2012. godine imamo ih 54 sa 166 kreveta. Ono što je možda i bitnije od ovog nominalnog povećanja smještajnih kapaciteta je i činjenica da su ovakve poticajne mjere zapravo rezultirale jednom pozitivnom poduzetničkom klimom za razvoj turizma na području naše županije, ali su potaknule i cijeli niz drugih turističkih projekata koje su iz ovih sredstava koje sam malo prije rekao sufinancirano preko 150 projekata sa cijele županije. Treba reći da trenutno kontinentalni vid turizma u ukupnom turizmu Republike Hrvatske sudjeluje sa 5%. I sigurno je da mjerama ove vlade predvođene SDP-om i resornog ministarstva da će se taj omjer smanjiti, odnosno da će se povećati udio kontinentalnog, odnosno ruralnog turizma u ukupnosti hrvatskog turizma. A prva od aktivnosti je donošenje strategije razvoja turizma do 2020. godine, odnosno cilj je dakle da do 2020. se udvostruči prihod od turizma, znamo da je sad nešto više od 7 milijardi eura, da se poveća na 14 do 16 milijardi eura, a da bi se sve to ostvarilo, naravno da su potrebna velika ulaganja i ova vlada, dakle to ima u planu ulaganja u nove hotele, u nove kampove, u povećanje kvalitete privatnog smještaja, pa i u izgradnju golf igrališta, jer evo, svi znamo da Republika Hrvatska ima velike površine, prije svega poljoprivrednog zemljišta, oko 3 milijuna hektara, trenutno upotrebi oko 1 milijun i 200 tisuća hektara. U planu je da se kroz izmjenu zakona o poljoprivrednom zemljištu novih 1 milijun hektara stavi u funkciju, dakle prije svega proizvodnje u poljoprivredi, ali dakle to govorim zbog toga što su velike svejedno površine koje su neiskorištene i koje će onda biti podloga da se razvijaju i ostali oblici selektivnog turizma, pa dakle i turizam kroz izgradnju golf terena. Treba ovdje spomenuti da je ova vlada donijela jednu značajnu odluku po pitanju turizma kako bi naš turizam bio konkurentniji prije svega mediteranskom tržištu, odnosno zemljama u regiji, a to je da se smanji PDV u turizmu na 10%, dakle od 1.1.2013. godine. Dakle, taj posao oko razvoja turizma nije gotov. Mi imamo značajne planove, vidjeli ste i ove godine da smo išli sa novim mjerama, tako i za sljedeću godinu pripremamo nove mjere koje bi trebalo dodatno unaprijediti sliku turizma, ali ono što je možda još najvažnije, trebale bi biti usmjerene prema onim projektima koji će vrlo značajno unaprijediti upravo turistički proizvod na kojem sada polako već radimo na finalizaciji. I ono što je vrlo važno je da je Sisačko-moslavačka županija zaista županija koja, kada se odredi strateški prema nečemu, zaista i ulože novce u to. 13,5 milijuna kuna za turizam je zaista vrlo velik novac koji smo uložili s našeg proračuna. Potaknuli smo mnoge da se prijavljaju i na druge fondove,
Imamo i primjere financiranja iz europskih fondova. Dakle, to su stvarno veliki pomaci koje smatramo da su vrlo važne stvari u razvoju turizma i smatramo da je tome definitivno doprinijela vrlo pozitivna politika koju upravo vodi SDP.